Stručnjaci iz Prometnog fakulteta i HAK-a napravili su analizu crnih dionica na hrvatskim prometnicama. Otkrili su koje su to ceste s najviše smrtno i teško stradalih. Riječ je o dionicama koje sada vidite označene crnom bojom. Najopasnija od svih cesta je Jadranska magistrala. Ovo istraživanje prometnim stručnjacima pomaže u otkrivanju crnih dionica s ciljem smanjenja broja smrtno stradalih i teško ozlijeđenih u prometnim nesrećama. Naše ceste načelno nisu puno lošije i puno nesigurnije od ostalih cesta u svijetu i Europi. Ono što je možda indikativno je da je vrlo bitno istaknuti da je potrebno ulagati u ceste na kojima ima najviše prometa. Znači, mi u Hrvatskoj vrlo često ulažemo u ceste na kojima nema puno prometa, ulažemo ogroman novac koji postoji u ceste na kojima onda se praktički niko ne koristi, niko se ne vozi. A s druge strane, ceste na kojima se svakodnevno vozimo i svakodnevno ljudi ginu na njima, tamo vrlo često nema dovoljno novaca i ne ulaže se u samu infrastrukturu.